posljedica ruske agresije na Ukrajinu, dakle energetske krize, prehrambene krize, inflatornih pritisaka, velika potpora za troškove energije, prije svega električne energije, ali isto tako plina, regulirana cijena plina na godinu dana, 6 mjeseci regulirana cijena električne energije, nastavak aktivnosti trošarina u pogledu naftnih derivata, antiinflacijski paket, paket potpore posebnim skupinama od primatelja različitih oblika socijalnih naknada, pa do naših umirovljenika, poljoprivrednika, ribara, nezaposlenih, hrvatskih branitelja, osoba s invaliditetom, ogroman paket koji omogućuje onima koji je to najpotrebnije na sveobuhvatan, snažan i pravovremen način i kalibriranim mjerama da lakše prođu kroz ovu krizu i da očuvamo socijalnu koheziju. Ono što posebno želim naglasiti još jednom, a to smo danas prenijeli i svim sudionicima ovih sastanaka, je snažna podrška koju smo dobili i od prije svega socijalnih partnera, dakle svih čelnika sindikata, najvećih, najutjecajnijih sindikata koji su bili s nama prije tjedan dana, potpora Hrvatske udruge poslodavaca, potpora Hrvatske gospodarske komore, ministar Filipović je održao još jednu dodatnu prezentaciju u petak, potpora Hrvatske obrtničke komore, potpora Hrvatske poljoprivredne komore, potpora Matice umirovljenika Hrvatske, potpora Sindikata umirovljenika Hrvatske, potpora Hrvatske zajednice županija, potpora udruge gradova, potpore Hrvatske zajednice općina i naravno snažna velika potpora cijele parlamentarne većine. To govori da Vlada kontinuirano intervenira na pravi način u pravom trenutku i omogućuje da svi segmenti i gospodarstva i javnog i neprofitnog sektora i naravno građani sa njihovim kućnim proračunima prođu kroz ovu krizu sa što manje teškoća. To je Zakon o socijalnoj skrbi za roditelje i njegovatelje. I drugo, da se definira period kojim bi se naknada dala roditeljima i njegovateljima, nažalost u slučaju da im dijete premine, za 10 mjeseci. Dakle, to će biti okviri u kojima će ministar Piletić izaći sa prijedlogom Zakona o socijalnoj skrbi uz još druge izmjene koje je nevezano od toga već pripremalo ministarstvo. Plus toga mi idemo i sa Zakonom o osobnoj asistenciji i sa Zakonom o inkluzivnom dodatku. Dakle, u ta tri zakona koji su svi u nadležnosti ministra Piletića i inkluzivni dodatak i osobna asistencija i Zakon o socijalnoj skrbi. Svi ovi zakoni i sve njihove promjene idu i u smislu opsega, dakle polja primjene, veći broj korisnika i u smislu iznosa naknade sredstava. Tako da ćemo mi reagirati proaktivno na način koji će biti bolji i korisniji i za roditelje njegovatelje i za sve druge korisnike ovih naknada koji će biti sadržani u ovim zakonima. To je što se tiče ove teme, što se tiče ostalih tema. Ovaj prosvjed koji je bio u subotu, dakle, ministar Beroš je izvijestio, zatražili smo njega da nastavi dijalog sa svim predstavnicima različitih liječničkih udruga, komora, svih mogućih predstavnika, da nas izvijesti, da vidimo kako zajednički možemo učiniti dodatne napore za položaj liječnika u Hrvatskoj. Mi smo naknade za roditelje odgojitelje, rekli ste, ako se dogodi njegovatelje, ako se dogodi, ne daj Bože, smrt djeteta, da će onda biti 10 mjeseci. To bi bilo, dakle, 4 mjeseca više od onog što je oporba predlagala. Pa nije to predlagala oporba. Oporba je tu stavila u funkciju jedne udruge, ima puno ljudi koji se bave tom temom i mi smatramo da tu temu treba na cjeloviti način obraditi i donijeti rješenja koja su dugoročno kvalitetna i dobra u sklopu širih zahvata u izmjene Zakona o socijalnoj skrbi. Dobro, što znači da to neće biti 6 mjeseci? Deus ex machina koji donosi ovdje rješenje koje će odgovarati svima, nije onda reakcija vladajućih mora biti bolja u prvom trenutku kako u Saboru, tako i samog ministra, jer je reakcija prva bila pogrešna. Ne, nije. Ministar je rekao upravo da ćemo donijeti cjelovito rješenje, to je u konačnici zaključak Sabora. Dakle, mi reagiramo konzistentno u skladu s ovim što govorimo. A slušali smo i zastupnicu gospođu Lukačić koja je govorila da je to nerealno, da to
se ne može napraviti ministar, ministar vlade i vlada temeljem politike koju smo dobili kroz zaključke koji su potpisali svi predstavnici klubova parlamentarne većine će djelovati u prokoraku zakon o socijalnoj skrbi, osobne asistencije. Zašto se vladajući toga nisu sjetili u raspravi o zakonu, nego o pola sata prije glasanja? Nije to rasprava o zakonu. Dakle, to je prijedlog oporbe na jedan vrlo specifičan način. Sam spominjali zaključak i nisu spominjali povećanje naknade nakon smrti djeteta. Još jednom ću vas podsjetiti na sljedeće. Prvo, ta ista oporba je bila protiv zakona o rodiljnim roditeljskim naknadama, gdje smo povećavali naknadu za ove iste roditelje prije samo 3 mjeseca. Nisam primijetio medijski atak na oporbu što bi bilo. Kada smo povećavali naknade za roditelje njegovatelje prije nekoliko godina, ni tada, a oporba je tada bila protiv, nisam primijetio atak na oporbu što je bila protiv. Mi donosimo cjelovita rješenja u okviru politike koja je socijalno osjetljiva, orijentirana da pomognemo svima. Zašto primjerice gospođa Mrak-Taritaš, kad je bila dio vlade, nije regulirana niti jedna od ovih pitanja? Zašto u njenom mandatu nisu povjerenstva pri ministarstvu zdravstva donosila odluke da se odobri posebno skupi lijek, primjerice za spinalnu mišićnu atrofiju, poput spinraze i dva druga lijeka koji se kod nas odobravaju? Zašto vladajući to nisu spomenuli prije petka? Molim? Zašto vladajući naknadu 6+6 nisu spomenuli prije petka? Ne, 6+6 je jedna izmišljena tema, potpuno neprimjerena komparacija između onoga koliko sam ja razumio u raspravi, naknada koja postoji za saborske zastupnike nakon prestanka mandata. Zašto ste se toga sjetili u petak? To je moje pitanje. Zašto su se vladajući toga sjetili u petak? Čega? Donijeti zaključak kojim će obvezati vladu da produlji naknadu nakon smrti djeteta. Ne, niste, aj pročitajte zaključak. Recite, možete reći što sam krivo shvatila u zaključku? U zaključku je upućen apel vladi da riješi sistemski pitanje zakona o socijalnoj skrbi. Ministar Piletić, cijeli prošli tjedan Milatić, odnosno ministar Piletić, govori cijelo vrijeme o tome da se ide u izmjene zakona o socijalnoj skrbi. Kako ste doživjeli izjave vaše zastupnice koja je rekla da povratak na radno mjesto može pomoći roditeljima da prebole gubitak djeteta? Nisam vidio to izjave. To je izjava gospođa Vukašića o kojoj smo malo prije govorili. U Saboru govorići o tome kako to nerealno navodila primjer.